Dubrovnik. Jedan od najljepših svjetskih gradova, mjesto je gdje su generacijama stasali vrhunski vozači hrvatskog automobilizma. A upravo u Dubrovniku, u trkačoj obitelji, rođen je 1994. godine i glavni junak naše priče, Nikola Niki Belohradski. Malo je onih koji se poput njega, danas sa navršenih 18 godina, mogu pohvaliti desetogodišnjom uspješnom trkačom karijerom. Kumovalo je tomu sasvim sigurno i odrastanje uz oca Dražena, višestrukog prvaka Hrvatske i centralnoeuropske zone na brdu i krugu. Već u najranijoj dobi dječjim je nestašlucima davao do znanja obitelji kako jedva čeka dan kada će i sam sjesti za volan. Ipak pričekalo se do trenutka kada ga je otac po prvi puta odveo na kartodrom u zagrebačkom Španskom, što je ujedno bio i prvi ispit mogućeg trkačeg talenta tada osmogodišnjeg Nikija. Kako je bilo drugi dan? Hoćeš biti još brži poslije? Da. Bravo. Meni je to bilo zabavno, ja tada još nisam shvaćao uopće šta je to, meni je to bila kao, počeo sam kao neka igra, kasnije se tek stjecala neka brzina i neki osjećaj uopće za tu brzinu. Ja. Samim treninzima sam bio sve bolji i bolji i tako je došla želja za utrkama. Dakle, talent i trkača genetika proradili su u samom startu, pa se mladi Niki uz nekolicinu svojih vršnjaka uskoro našao na trkačim stazama domaće karting prvenstva. Iz godine u godinu postajao je sve bolji, pa je uskoro stiglo i najviše priznanje Hrvatskog autokarting saveza. A da bi osvojili zlatnu kacigu, prvako morate biti 3 godine zaredom. Bilo je to 2008. godine, no Niki je nastavio nizati odlične rezultate, pa je nakon 3 godine umalo ponovno stigao do zlatne kacige. Uz pomankanje sreće, jednostavno na zadnjoj utrci 6. sezone, znači za 2. zlatnu kacigu, pukla mi je sajla od gasa, to je bila presudna utrka i tako sam izgubio 2. zlatnu kacigu. S obzirom na ne baš sjajne karting prilike u Hrvatskoj, Niki je brušenje vozačkih vještina nastavio na jakim međunarodnim karting natjecanjima u konkurenciji najboljih mladih vozača svijeta. Za Nikija, ali i obitelj Belohradski, to je značilo nova odricanja, te puno vremena provedenog na putovanju i trkačim stazama. Bilo je to nešto sasvim drugačije od hrvatskih karting utrka. Konkurencija je znači najteža na svijetu, jače konkurencije nema. To su potvrdili vozači Formule 1 kao što su Fernando Alonso, Michael Schumacher i ostali. Trudim se kroz cijelu svoju karijeru da dostignem nešto kao što su oni, a vidjet ćemo što će nam pružiti financije i kako ću dalje napredovati. Nije tajna da u takvoj konkurenciji moćnih timova vozačke talente, upornost i borbenost mladih vozača nisu jedini uvjet dobrih rezultata, kao i uvijek sve ovisi i o uloženom novcu. A vozačima iz Hrvatske u takvoj konkurenciji stvarno nije lako. Evo, u kartingu sam znači nastupao na svim najjačim natjecanjima na svijetu, na svjetskom prvenstvu U18, znači to je prvenstvo od 15 do 18 godina, znači ljudi se natječu. Na svakoj utrci je preko 100 vozača. Na jednom takvom prvenstvu sam bio 2 godine za redom najbrže vrijeme kruga. Dalje sam vozio VSK, znači to je jedna talijanska organizacija, jednako jaka kao svjetsko prvenstvo. Tamo sam završio u finalima dosta često i postizao sam dosta dobre rezultate. Zatim vozio sam hrvatska prvenstva u međuvremenu, tada sam osvojio 5 naslova prvaka Hrvatske. Ozbiljan, ustrajan i uporan u svemu što radi, Nikola nije zanemario i školovanje, pa je paralelno dobrim trkačim rezultatima i u školi nizao odlične ocjene. Kako sam kaže, ne osjeća da je radi trkače karijere ostao zakinut za normalno odrastanje. Dapače, na utrkama je stekao i nove prijatelje, među njima i Ivana Pulića, sina trkače legende Nike Pulića, s kojim dijeli ambicije po pitanju buduće trkače karijere. Iskreno, evo ja i Ivan Pulić smo privatno i prijatelji na stazi Suparnici. Smatram da smo i ja i on dobri vozači, da ćemo lakše uspjeti zajedno na stranim stazama, u stranoj konkurenciji, jer malo je danas hrvatskih vozača koji se plasiraju negdje na europskim prvenstvima, tako da na stazi se sigurno možemo zajednički pomoći da idemo naprijed.
Sa nepunih 18 godina konačno stiže vrijeme za prelazak u trkači automobil. Prva proba upriličena je na grobničkoj pisti, gdje je Nikola po prvi puta uopće sjeo u trkači auto i već u tom trenutku pokazao da je itekako spreman za novi korak u karijeri. Trebalo je još odlučiti što voziti, sukladno obiteljskoj tradiciji, jer i Dražen je vozio nekada Suzuki Swifta, odabir pada na austrijski kup Suzuki Motorsport, gdje se natječe automobilom Suzuki Swift Sport snage 150 konja. Prvi je nastup imao u svibnju 2012. na stazi Red Bull Ring u Austriji. Premda je za Nikolu to bilo prvo pravo upoznavanje sa automobilom i stazom, u utrci je pobjedio. Dakle, prelazak u auto natjecanja prošao je potpuno bezbolno. Bezbolno, iako se ja nisam nadao takvom rezultatu, niti moj tim, ali evo, pokazalo se da je karting jedna dobra škola koja napreduje, kojom se može napredovati puno brže nego u ostalim sportovima. I na preostalim utrkama ovog kupa Nikola je superiorno vozeći nizao dobre rezultate i pobjede, te je na kraju sezone sa samo 18 godina u jakoj konkurenciji postao pobjednik kupa. Prezadovoljni sponzor Suzuki Hrvatska, sponzorstvo je dopunio nagradom u obliku Suzuki Swifta, s kojim sada već punoljetan Nikola lako može i do ekonomske škole Katarina Zrinska u Zagrebu, gdje i dalje niže petice i priprema maturu. Smatram nastaviti obiteljski posao, završiti jednog dana fakultet i nastaviti naravno sportsku karijeru. Zimsku pauzu do nove sezone Nikola osim za školovanje koristi i za kondicijske pripreme, a trkače mogućnosti još je jednom testirao na utrci svih prvaka održanoj u Zagrebačkoj areni. Tako je, tu je pehar pobjednički naravno. Osjećaj je lijep, znači to je utrka svih prvaka u nekim disciplinama koji su nešto napravili tijekom ove sezone. Naravno tamo nema loših vozača, svi su izvrsni i odlučivale su sitne greške. Evo, ja sam taj dan najbolje odvozio i osvojio sam prvo mjesto. Nikola Belohradski sugovornik je osvaja zrelošću, mirnoćom i ustrajnošću, što ističe kao najvažniju odliku trkača. Uzor mu je svjetski Formula 1 prvak Sebastian Vettel, koji je, baš poput njega, vrlo mlad pronašao put do zvijezda i oduševio cijeli svijet.